ispred izgradnje novog bloka L na našoj najstarijoj lokaciji Elto Zagreb, u funkciji tradicionalno već 100 godina i nešto preko toga za proizvodnju električne, a kasnije električne toplinske energije. Neposredan povod je uspješno obavljena prva potpala, tako da je u idućoj tjednu se očekuje i prva sinkronizacija agregata na mrežu, čime će poteći i prvi kilovat sati u elektroenergetsku mrežu Republike Hrvatske. Pa evo, možemo dodati samo da će, ovim smo započeli zadnju fazu, odnosno ispitivanja, i očekujemo na proljeće da dobijemo potpuno funkcionalan blok koji će, znači, visoko učinkoviti kogeneracijski blok koji će garantirati sigurnu opskrbu zapadnog dijela grada sa toplinskom energijom, a i stabilnost elektroenergetskog sustava u cjelini Republike Hrvatske. Novi blok je 150 MW električne snage nove u mrežu, kao i 114 MW toplinske snage što se tiče topline. Mislim, koje su sve dobrobiti toga? Mislim, to je ušteda energije, u biti prije se ta energija odlazila u zrak. Tako, to je ušteda primarne energije, znači, kao što je rekao direktor Krklec, radi se o visoko učinkovitoj kogeneraciji, što znači da pri istovremenoj proizvodnji električne i toplinske energije njegova efikasnost je 90%. I on će zamijeniti kao takav starije jedinice ovdje na ovoj lokaciji pogona Elto Zagreb, i s time će se ostvariti velika primarna ušteda energije i modernizacija u smislu dopuštenih emisija i svega ostaloga što nas prati. Znači, dodatno na to što je rekao kolega, novi blok će, smanjit će se emisija dimnih plinova u okoliš, evo recimo CO2 neki 120.000 tona, ako gledate po sadašnjim cijenama, to je otprilike 11 milijuna eura uštede na godišnjoj razini. Postrojenje je već sada gotovo, ono je u testnim fazama ispitivanja pojedinih tehničko-tehnoloških cjelina, i probni rad će ući u proljeće iduće godine, i tijekom iduće godine doći će do potpunog preuzimanja postrojenja i njegovog punog, znači, stavljanja u funkciju u komercijalni rad. Znači, osim samog testiranja i završetka radova, mi kao HEP proizvodnja već lagano ulazimo u igru, jer se naši ljudi obučavaju u SPAT-u kao izvođača radova, tako da u principu kada radovi završe, to postrojenje prelazi u ruke i mi ga preuzimamo, održavamo, upravljamo njime i uklapamo ga u naš elektroenergetski i toplinski sustav grada Zagreba.